I sad ćemo krenuti s izjavama najava naše prve utakmice ove sezone, prvo pretkola. Mi, što je ovo vrlo, vrlo zaista rani termin, ali sigurno da vjerujemo da ovu prepreku možemo bezbedno proći. Pa tek priprema je bio vrlo dobar. Vrlo dobar, jako dobar. Neke automatizme koje smo tražili smo akceptirali. Ima još neke stvari koje šerpaju i koje ćemo i dalje drilati i pokušavati usavršiti. Igrača Bruno Petković i Mario Gavranović. A potrebni su nam vjerojatno, ili nadam se da neće biti potrebni, ali naravno da zbog ozbiljnosti svaki protivnik je protivnik za respekt. Svaki prvak države pogotovo. Valura je jedna momčad koja igra vrlo, vrlo napadački nogomet, koja je dominantna u svojoj ligi, koja ima u sebi taj nekakav gard pobjednika i jednostavno uvijek igraju na pobjedu. Igraju vrlo atraktivno, igraju vrlo, vrlo šablonizirano, što me iznenadilo. Zaista su uređena momčad. Momčad koja je završila prošlo prvenstvo ima nekakav mali kredit, ali moraju ga često držati, odnosno nadam se da... Pa osobno ne znam kakva je točna ekipa, vi par utakmica što smo uspjeli pogledati, što smo dobili link, osobno nam se čine dosta čvrsta ekipa, da vole isto igrati, da vole loptu dosta u svom posjedu imati, ali mislim da će u utakmici samo nas pitati, pokušati Bog da što prije zabijemo gol i držati loptu što više u svojim rukama, u nogama jedan, dva i mislim da neće biti kakvih problema. Ja se osjećam puno bolje i mislim da je prošao taj neki proces prilagodbe, ako možemo reći. Upoznao si ekipu, klub, sve što stože traži od tebe do kraja i sada mi kažem, postaje da nastavimo u tom tonu, da nastavimo prihvaćati zadatke koje su pred nas stavljeni i naravno prihvatiti svaku minutu koja je pred nama. Iz situacije koja je bio...